Dragi naši, u novom videu naučite koje stvari nikako ne bi trebali graditi kako ne bi izgubili povjerenje vaših papagaja. Samo jednim incidentom možete srušiti sve ono što ste prethodno gradili. Postoji nekoliko načina i razloga kojima ćete izgubiti povjerenje svoje papige, a ovdje ću navesti tri. Za početak navešću ono što je očigledno. Ako udarite svoju pticu, nećete je samo povrijediti, već ćete nasiljem privući nasilje. Ne zaboravite da je on rođen sa oružjem na svom licu, te da se ne plaši iskoristiti ga. Drugo, time možete poljuljati ili u potpunosti izgubiti povjerenje, jer takvim ponašanjem šaljete pogrešnu poruku, tipa ako ne vidiš stvari na moj način, povrijedit ću te. Kažnjavanje ptice je sasvim beznačajno, zato što mu vaša poruka nikada neće biti dovoljno jasna. Uglavnom se uvijek dešava da kada shvatiš koja će biti kazna i kada je odlučiš sprovesti, ptica jednostavno više neće osjećati da je povezana sa zločinom. Iz njihove perspektive izgledat ćete zlobno. Također, primjena sile izazvat će isključivo kontraproduktivnost. Možda ćete u tom trenutku dobiti ono što želite, ali to nije vrijedno dugoročno gubljenje povjerenja vašeg papagaja. Svima nam se desilo da smo bili prinuđeni napadnije udaljiti papigu kada je bila izložena opasnosti, kao kada se njen kljun približava električnom kablu. Ali ja ne govorim o tim situacijama. Jednostavno, na neki način papagaji mogu osjetiti i raspoznati da to ne radimo iz frustracije ili ljutnje, već isključivo iz razloga da oni budu dobro. Možda će nas ugristi, ali to je isključivo jer su u stanju šoka zbog našeg naglog ponašanja, a ne ljutnja. Ako nakon svih prekršaja postupite ispravno, bit će vam oprošteno. Često zaboravljamo da papagaji razumiju ono što im govorimo. Možda neće uvijek ponoviti riječi za nama ili će raspoznati riječi na osnovu tona kojim im se obraćamo, ali će na neki način zasigurno razumjeti. Papagaji nikada ne zaboravljaju. Pogledajte sljedeće. Naučite sve o ručnom hranjenju i uzgoju tigrica. Ili, šta je sve potrebno za tigricu?